najavili će tako i biti, dakle samo članovi kluba će moći kupiti godišnju ulaznicu, oni će moći javiti da ne dolaze na utakmicu. Vidite, jednostavno kroz nekoliko klikova će moći odabrati utakmicu na koju ne dolaze i prepustiti to mjesto nekome drugome. Jer jednostavno vidjeli ste i po posjetama da postoji interes za utakmice Dinama, međutim onaj tko želi doći ne može jer netko drugi ima godišnju, ali neće doći. Kako bi ih potaknuli da to rade, zauzvrat će oni svakim takvim prijavljivanjem da ne dolaze na utakmicu kroz novi sustav na Dinamove aplikaciji Loyalty program dobivati dodatne bodove i te bodove moći će iskoristiti za popuste i u fan shopu i za konzumaciju jela i pića na stadionu. Jasno je da ti bodovi neće biti jednaki kao što će biti bodovi za dolazak na utakmice, gdje će dolazak na manje atraktivnije utakmice biti veći. Za derbije protiv Osijeka, Rijeke i Hajduka će biti nešto manji i europske nešto manje, ali će se i na ovakav način ih početi poticati da i netko drugi želi doći na Dinamovu utakmicu i pogledati je.